Otpremnina je oblik novčane pomoći pri prestanku rada. Najvažnija pitanja koje mnogi radnici postavljaju su imam li pravo na otpremninu ako radim u privatnom sektoru i pod kojim uvjetima. Pitanje koje je krajem prošle godine zanimalo primjerice djelatnike Leda koji je svoje pogone povukao iz Čitluka. Da bi radnik ostvario pravo na otpremninu potrebno je da se ispune tri uvjeta. Znači najprije radnik mora imati zaključen ugovor o radu na neodređeno vrijeme. Do prestanka ugovora o radu ne smije doći zbog povrede radne obveze od strane radnika, dakle mora biti redovni otkaz ugovora o radu, te radnik prije otkazivanja ugovora o radu mora biti u radnom odnosu neprekidno minimalno 2 godine. Dakle, minimalni iznos koji se mora ispoštovati predstavlja 1/3 prosječne plaće isplaćene radniku u posljednja 3 mjeseca i množi se s brojem punih godina radnog staža koji je ostvaren kod poslodavca, dok je maksimalni iznos 6 plaća, ali i ovisi o fleksibilnosti u privatnom sektoru ili kolektivnom ugovoru. Poslodavac može isplatiti veći iznos otpremnine, ali razlika će biti oporeziva. Inače, poslodavac, dakle Zakon o radu je propisao minimalni iznos otpremnine. Međutim, poslodavac može svojim internim aktom propisati viši iznos otpremnine, dakle on može pravilnikom o radu propisati viši iznos do maksimalno propisanog, dakle do 6 prosječnih plaća isplaćenih radniku prije otkazivanja ugovora o radu. A kolektivni ugovor potpisuje vlada i sindikat. Dakle, tu je ostavljena neki prostor, međutim, radnici obično ne znaju za svoja prava iz kolektivnih ugovora, ne znaju koji im je predstavnik u sindikatu, pa tamo se, na primjer, u kolektivnom napiše da poslodavac može isplatiti određeno neko pravo i to ostavlja prostor poslodavcu da radi ono što mi rekli šta hoće. Ako usporedimo zakon u Hrvatskoj, za stjecanje prava na isplatu otpremnine odlučno je vrijeme neprekidnog trajanja radnog odnosa kod poslodavca prije otkazivanja. Pravo na otpremninu ostvaruje radnik kojem poslodavac otkazuje nakon 2 godine neprekidnog rada. Iznimno otpremninu ne ostvaruje radnik kojem se ugovor o radu otkazuje zbog razloga uvjetovanih ponašanjem, te radnik koji u trenutku otkazivanja ugovora o radu ima najmanje navršenih 65 godina života i 15 godina mirovinskog staža. Još jedna česta nedoumica je predviđa li zakon otpremninu pri odlasku u mirovinu. Neko će ta obaveza poslodavca bila propisana općim kolektivnim ugovorom, međutim on više nije na snazi. Trenutno ta mogućnost može biti predviđena isključivo pravilnikom o radu poslodavca, dakle ukoliko poslodavac sam propiše tu mogućnost, te granskim kolektivnim ugovorima za pojedinu djelatnost. Ono što se primjenjuje još u Hercegovačko-neretvanskom kantonu, to je uredba o naknadama koje nemaju karakter plate, koja predviđa da je pravo na otpremninu u slučaju odlaska u penziju i to je iznos od 5 prosječnih njegovih plata ili 5 prosječnih u federaciji ako je to povoljnije za državnog službenika i namještenika. I pravo na otpremninu u slučaju prekobrojnosti. Valja znati da sva potraživanja iz radnog odnosa zastarijevaju nakon 3 godine ukoliko niste po tom pitanju pokrenuli parnični postupak.